Ivan Bilić je nekoliko mjeseci predsjednik Hajduka, no tek je sada odlučio dati svoj prvi veliki intervju. Bilić je komentirao stanje u klubu nakon debakla u Europi. Komentirao je Ivana Perišića, koji je otišao, ali i potvrdio da se radi na transferu Roka sa Pukštasa. Hajduk 20 godina nije osvojio titulu. Ne doprinosi koeficijentu hrvatskog nogometa. Može li se napokon reći ono što vide svi koji nogomet prate objektivno? Uprava Hajduka radi loš posao. Cijeli intervju poslušajte u nastavku. Spadali su tako da smo u prvom poluvremenu bili baš puno bolji i gol je visio u zraku, tako da neuspjeh je. Pojavila se jutros u medijima jedna informacija da ste doživjeli neugodnost u svečanoj loži, da je nekakav predmet bačen na vas, da vas je pogodio, je li to istina? Nije me ništa pogodilo. Gledajte, realno je da su navijači bili isto koji mi visokih očekivanja. Ispričao bi se i njima i svoj našoj javnosti na neuspjehu i jako mi je žao. E sad, jaka je emocija. Mi smo se u klubu osjećali jadno, tako da vjerujem da su i oni. E sad, možda je koji predmet poletio, ali mene nije ništa pogodilo. Ajmo se vratiti na glavnu temu praktički od prošle nedjelje, a to je slučaj Ivana Perišića. Nije tajna da je sve kulminiralo nakon tog posljednjeg treninga uoči Lokomotive, kada je Ivan shvatio da nije u startnih 11. Pale su i neke teške riječi. Nakon toga, tko je po vama glavni krivac, ko snosi najveću odgovornost za sve što se dogodilo? Gledajte, jako je teško reći ko je glavni krivac. To je dosta ovako nezgodan slučaj. Meni je prvo žao. Mi isto kao klub nismo odmah reagirali jednim dijelom što je to interna stvar. Ja osobno sam vjerovao da možda čak postoji šansa da se trener i on dogovore. Šansa pomirbe. Onoliko detalja koliko ja znam, ta situacija nije bila toliko loša i to je nešto što se događa u slačionicama, pa mi je zbog toga žao. Zašto onda nije došlo do pomirbe? U tim nezgodnim nekim trenucima su među ostalim i slačionice curile određene poruke prema medijima i to je malo pojačalo cijeli doživljaj, cijelu, ajmo reći, negativnu emociju i to je možda malo podiglo cijeli ovaj, ajmo ga nazvati, nesporazum na višu razinu. I to je jednim dijelom isto tako utjecalo da nije došlo do pomirenja. Strahujete li da će biti u budućnosti teže privući velika imena, jer kada vide kako je završila ova priča, hoće li se većina njih pitati što to meni treba? Pa, nije ugodno i nije lijepo. Ne mogu reći da strahujem. Ja se nadam da ćemo mi i u sljedećim sličnim situacijama i kao klub bolje reagirati i da će to dovesti do nekih manjih, da neće dovoditi do ovakvih tenzija. U redu. Po struci ste ekonomist i financijski savjetnik. Kada ste došli, odmah rekli ste da vam nije cilj tu rezati. Ali sada, nakon 3,5 mjeseca, kakvo je realno financijsko stanje Hajduka? Što bi vi rekli? Naš primarni cilj za ovu sezonu je bio plasman u konferencijsku ligu. Taj cilj nam je ostvarivao puno kvalitetniji financijsku situaciju. Što sada onda znači ovo ispadanje? To vam znači da mi moramo prilagoditi malo naš budžet za sljedeću sezonu. Financijska situacija nije loša, ali se na njoj treba raditi. Kad kažete prilagoditi, pretpostavljam prodajom igrača. Mi svakako i u planu imamo i trenutno smo u pripremi prodaje jednog igrača. To također može značiti da možda moramo prodati nekog drugog, ali trenutno radimo na prodaji na jednom transferu. Jedan od par najvrijednijih u ekipi, pretpostavljam. Tako, da. Roka Spukštas? Je. Trener Gattuso čak i javno ne skriva da želi pojačanja, da mu trebaju pojačanja, da ovo nije dovoljno širok roster. Hoće li stići ta pojačanja i koliko njih? 20 dana je ostalo do kraja prijelaznog roka. Mi jesmo imali plan u slučaju plasmana u samu ligu da bi se mogli pojačati za još jednu devetku, ali u ovom trenutku mi bi trebali jako kvalitetno pogledati da li, kako i koga dovesti da bi se pojačali. Svakako to će možda biti potrebno u slučajevima ako bude kakva ozljeda ili ako na nekoj poziciji budemo tanki, ali čisto financijski ja bih odgovorio da u ovom trenutku klub ne može priuštiti mnogo pojačanja. Znači, realnije je da ulaznih transfera neće biti do kraja prijelaznog roka. Realno je da bi se to tako moglo dogoditi, da. Na svom predstavljanju odmah ste i najavili smjenu na čelu akademije. Goran Sablić preuzeo ulogu Bore Primorca.
koji je potom postao savjetnik uprave. I mnogo je to onako začudilo jer ste došli prvi dan na posao i pitali su se kako ste to uopće skenirali, na račun koje procjene ste donijeli tu odluku. Pa vas moram pitati, je li vas možda neko uputio u tom smjeru, je li vas neko navodio, možda netko iz nadzornog odbora? Ja sam prije dolaska možda nekakvih tjedan, dva, možda malo i duže bio u kontaktu sa ljudima iz nadzornog odbora i čak i sa ljudima iz uprave kluba. Neke od tih stvari smo prolazili, s nekima sam ja bio upoznat, tako da je to dijelom utjecalo na to. Sigurno je bilo značajnog utjecaja sa strane isto na nadzornog odbora što se tiče njihovih inputa, ali ja sam prihvatio njihove prijedloge i odrazgovarao sa Borom, sa Goranom, pa i sa Hrvojem oko njihovih funkcija i pozicija unutar kluba prije nego što smo samu nominaciju objavili. Ali zar nije kontra uloge nadzornog odbora da se miješa, ajmo tako reći, u vaše odluke? Samo to navađenje, kažete, je sigurno na neki način utjecanje. Pogotovo u kadrovskoj križi. Slažem se, ali u tom trenutku meni je trebalo isto tako jako puno pomoći. Doveden sam u situaciju gdje osim tih funkcija nije bilo ni funkcija sportskog direktora na neki način, iako je Niko još uvijek bio tu, a nije bilo ni funkcije trenera. Znači, doveden sam u trenutku kada u klubu na više od te tri pozicije nije bilo kvalitetnih rješenja i trebalo je donijeti nekakve brze odluke. Tako da i to s jedne strane utjecalo. Ja sam u tom trenutku morao donijeti prije brzu odluku nego nisam imao luksus čekanja. Je li Gennaro Gattuso taj koji može preokrenuti cijelu situaciju? Ima li vašu bezuvjetnu podršku, vas i sportskog direktora? Trener je netko tko je došao sa iznimno puno energije u klub. On je netko tko se 100% daje u taj rad i on mora imati našu podršku. Ja vjerujem da će on pokazati ono što je započeo raditi. I za kraj, gospodine Bilić, evo, gotovo 4 mjeseca ste na ovoj poziciji. Jeste li sada shvatili što to znači i je li vam došao bar jednom trenutak da kažete što mi je ovo trebalo? E sad me shvatite ispravno. Iskreno. Iskreno. Ljudski. Nema dana kad mi to nije došlo, ali isto tako nema trenutka kada mi ne dolazi na pamet da ono što radim je iznimno bitno. Ja vam stvarno kažem, u ovom klubu sam upoznao dosta kvalitetnih ljudi koji su prava snaga kluba. I ja vjerujem da skupa možemo pomoći da Hajduk nastavi napredovati. Unatoč ovim neuspjesima, ja vjerujem da mi možemo podići klub na sljedeću razinu. Gospodine Bilić, hvala vam na odvojenom vremenu i sretno dalje u budućnosti. Hvala vama. Zapratite kanal King Invictus Official. Svakodnevno pratimo i neovisno izvještavamo o vijestima u Hrvatskoj. Borba počinje gdje mainstream završava.